Glava 13. Tako otide Abram iz Egipta gore na jug, on i žena mu i sve što imaše, također i Lot s njim. A bijaše Abram vrlo bogat stokom, srebrom i zlatom. I iđaše svojim putevima od juga sve do Betela, do mjesta gdje mu prvo bijaše šator, između Betela i Haja, do mjesta gdje pređe bijaše načinio žrtvenik. I ondje prizva Abram ime Gospodnje. A i Lot, koji iđaše s Abramom, imaše ovaca i goveda i šatora. I zemlja ne mogaše ih nositi zajedno, jer blago njihovo bijaše veliko, da ne mogahu živjeti zajedno. I bijaše svađa među pastirima Abramove stoke i pastirima Lotove stoke. A u to vrijeme življahu Hananeji i Ferezeji u onoj zemlji. Pa Abram reče Lotu, nemoj da se svađamo ja i ti, ni moji pastiri i tvoji pastiri, jer smo braća. Nije li ti otvorena cijela zemlja, odijeli se od mene. Ako ćeš ti na lijevo, ja ću na desno. Ako li ćeš ti na desno, ja ću na lijevo. Tada Lot podiže oči svoje i sagleda svu ravnicu Jordansku kako cijelu natapaše rijeka. Bješe kao vrt Gospodnji, kao zemlja egipatska, sve do Segora, prije nego Gospod zatr Sodomu i Gomoru. I Lot izabra sebi svu ravnicu Jordansku i otide Lot na istok i razdijeliše se jedan od drugoga. Abram življaše u zemlji Hananskoj, a Lot življaše po gradovima u onoj ravnici, premještajući svoje šatore do Sodome. A ljudi u Sodomi bijahu nevaljali i griješahu Gospodu veoma. A Gospod reče Abramu, pošto se Lot odjeli od njega, podigni sada oči svoje, pa pogledaj s mjesta gdje si na sjever, i na jug, i na istok, i na zapad. Jer svu zemlju što vidiš, tebi ću dati i sjemenu tvojemu dovijeka. I učinit ću da sjemena tvojega bude kao praha na zemlji. Ako ko uzmože izbrojiti prah na zemlji, moći će izbrojiti i sjeme tvoje. Ustani i prolazi tu zemlju u dužinu i u širinu, jer ću je tebi dati. I Abram diže šatore i dođe i naseli se u ravnici Mambarskoj, koja je kod Hebrona, i on tje načini žrtvenik Gospodnji.